Poštovani gledatelji, dobar dan. U vijestima televizije Jadran donosimo sljedeće. Na križanju iza splitskog KBC-a i Poličke ulice poplavljena cesta. Radovi u tijeku. Kandidati Mosta u 10. izbornoj jedinici građanima Splita predstavili svoj izborni program. Gradonačelnik Ivo Baldasar svečano primio splitske osvajače medalja na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. U Trogiru održan koncert Strifore Palače Čipiko. Na križanju iza splitskog KBC-a i Poličke ulice poplavljena je cesta. Prema našim saznanjima, voda je lagano curila od jutros da bi se oko podne sve uzbuktalo, što je dovelo do zastoja u prometu. Naime, kako je za vijesti televizije Jadran kazao inženjer Ivo Domić, voditelj vodovodne mreže za zapadni dio Splita, došlo je do puknuća vodovodne cijevi profila 250 mm. Iako sumnjaju da je samo taj jedan kvar u pitanju, Domić je naglasio kako se ipak još uvijek utvrđuju okolnosti koje su dovele do kvara. Voda je odmah po intervenciji zatvorena. Radovi su trenutno u tijeku, a do navečer kvar bi trebao biti saniran. Voda puštena u funkciju i cesta osposobljena za redovni promet. Kandidati Mosta u 10. izbornoj jedinici predvođeni nositeljem liste Božom Petrovom danas su se družili sa građanima u Splitu. Predstavljajući svoj izborni program, čelnik Mosta je izjavio da dok se ne dogode promjene, da se ne može pisati bolja budućnost Hrvatske. Više u prilogu. Kandidati Mosta nezavisnih lista družili su se danas u Splitu sa građanima gdje su im predstavljali svoj izborni program i upoznavali birače sa kandidatima liste za 10. izbornu jedinicu. Pri obraćanju novinarima potpredsjednik tehničke vlade i čelnik Mosta Božo Petrov izrazio je nadu da će birači vidjeti i željeti promjenu sustava koji traje više od 20 godina. Drago mi je da sam danas u Splitu, pogotovo mi je drago što sam okružen ovako kvalitetnim ljudima poput gospodina Omrčena, gospođe Ninčević i svih drugih. Oni koji su u svojim lokalnim sredinama pokazali što znači promjena. Promjena i što se tiče jednog standarda koji se treba nametnuti u hrvatskoj politici, u javnom djelovanju, ali isto tako i u poslovnom okruženju. Na pitanje novinara, obzirom na mišljenje pojedinih kulturnjaka, treba li kulturu odvojiti od politike, Petrov ima jasan stav. Meni je sasvim prihvatljivo da se odvoji politika, ali ne samo od kulture. Mislim da se politika treba pogotovo odvojiti po pitanju, na primjer, državnih tvrtki, vođenja državnih tvrtki, gdje se jasno vidi da zadnjih 15 do 20 godina se državne tvrtke vode po političkoj liniji, gdje se izvlači novac iz istih tih državnih tvrtki, gdje se namjerno smanjuju njezine vrijednosti da bi poslije preuzeo pod navodnike jedan dobar poduzetnik. Petrov je dodao i da politiku treba odvojiti od više stvari, a ne samo od kulture. Osim čelnika Mosta, građanima se predstavila i poduzetnica Ivana Ninčević, koja je upozorila građane na važnost situacije, obzirom da se po njenom mišljenju Republika Hrvatska napokon i po prvi puta nalazi u situaciji stvarnih promjena. A promjena je upravo to da će se mladima omogućiti da ostanu u Republici Hrvatskoj i svima onima koji su nažalost otišli da se i vrate i ostanu i zajedno sa svima nama stvaraju jednu bolju, moderniju Republiku Hrvatsku za koju su mnogi život dali, pa kad su već dali, da su ga dali s razlogom. Gradonačelnik Vrgorca Ante Pranić, koji je peti na Mostovoj listi, smatra kako građani posljednjih dana slušaju bajke od opcija koje su 20 godina bile na vlasti i koje su unesrećili cijelu njegovu generaciju koja odlazi u druge zemlje. Mladi vrgorački gradonačelnik smatra i da mladi moraju shvatiti da sve mogu. Znači, moraju shvatiti svoju snagu i bez obzira što su apatični ljuti na izborne programe velikih stranaka koji su im predavali maglu i bajku svih ovih godina, moraju zapravo shvatiti ozbiljnost situacije u kojoj se Hrvatska nalazi. Možemo mi po izbornim programima tih stranaka koji su vladali Hrvatskom 25 godina poplašiti Hrvatsku i dijamantom i zlatom, ono što vam to znači kada mladi odlazi iz Hrvatske. Odlazi iz Hrvatske jednostavno zato što trenutno je na snazi jedan model zapošljavanja po stranačkoj podobnosti, a ne po sposobnosti. Zbog toga svim sposobni mladi odlaze, a ako državom počnemo upravljati oni stranački podobni koji su manje sposobni, dobivamo nesposobnu državu. Konstantno se to zapravo održava i zbog toga se nalazimo u situaciji ovako kako je.
S Pranićem se slaže i čelnik Mosta Božo Petrov, koji se dotaknuo i programa dviju najvećih stranaka. Istaknuo je da je njemu iskreno drago da su i HDZ i SDP prihvatili da je program koji je napravio Most postao temeljem njihovih programa. Izrazio je nadu da će ovaj puta sigurno i vjerodostojno tumačiti svojim biračima nešto što nisu proveli. Hrvatska više nema vremena i ne može čekati, kazao je Božo Petrov. Splitske sportaše, sudionike i osvajače medalja 31. olimpijskih igara u Rio de Janeiro svečano je danas primio gradonačelnik Ivo Baldasar u velikoj vijećnici zgrade gradske uprave. Nevjerojatan talent i veliku volju splitskih sportaša koji su sudjelovali na ovogodišnjim 31. olimpijskim igrama u Rio de Janeiro u Brazilu od 5. do 21. kolovoza uz čestitke svečano je primio splitski gradonačelnik Ivo Baldasar sa ostalim čelnicima grada Splita i naravno imao je samo riječi hvale. Je, još jedan put se dokazalo da i ova generacija ima svoje izvanredne talente u Splitu, ali rekao bi i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Zaista smo svi ponosni na naše sportaše, na naše olimpijce i one koji su osvojili, a i one koji nisu osvojili, da su dali sve od sebe. I ono što sam već rekao i njima, zaista je izgledalo na ponos svih nas, način na koji su se ponašali, izjave njihove nakon pobjeda i nakon poraza. Na olimpijskim igrama u Riju sudjelovao je 21 splitski sportaš od ukupno 88 sportaša iz Hrvatske te 11.547 sportaša iz 205 zemalja svijeta u natjecanju iz 33 sporta. Srebrne medalje u svoj grad Split ponosno su donijeli Tonči Stipanović u jedrenju, Anđelo Šetka i Josip Pavić u vaterpolu, a evo kakvi su njihovi dojmovi. Pa uvijek je lipo doći ovdje na prijemu u gradonačelnika. To je nama nekako postalo pod normalno, mislim trudimo se kroz cijele godine, svaku godinu radi dobre rezultate, ne samo zbog dolaska ovdje, nego radi samih naših uspjeha da sebi dokažemo da smo dobri, da smo na pravom putu, da dobro radimo i mislim da ćemo tako što se mene tiče nastaviti. Još sam mlad i mislim da imam još bar jednu olimpijadu za odraditi, ko zna možda i dvije, vidit ćemo nakon Tokija. Pa iskreno evo, zahvalio bi se prvo ljudima koji su nam davali cijelo vrijeme potporu, koji su bili uz nas, koji su slali dobre vibracije i dobre signale put nas u Rio i sigurno da je lakše sa takvom nekom atmosferom i igrati. Mislim da smo mi isto sa svojim igrama razveselili narod i da smo im dali bar malo sreće u nekim lošim stvarima koje se oko nas kreću stalno. Apsolutno smo svi zadovoljni, ne samo mi vaterpolisti, nego mislim cijela olimpijska delegacija, najuspješnije olimpijske igre za Hrvatsku u povijesti, 10 medalja. Ja sam stvarno bio i sretan i ponosan što sam član toga i još smo se mi vaterpolisti vratili sa srebrom. Zadovoljni i ponosni, kažem, i od sutra što se kaže idemo ponovno u treninge i nadam se da će Tokio biti još uspješniji. Iako ju je noga boljela tijekom cijelog natjecanja, hrvatska rekorderka u vis Blanka Vlašić stisnula je zube, pretrpjela bolnu ahilovu tetivu i izvukla svoj maksimum preskočivši preko 197 cm i osvojila je olimpijsku broncu, inače svoju drugu olimpijsku medalju u karijeri. A mislim, boli me. Znali smo da će nakon dva natjecanja u tri dana biti bolno, ali... sad nema šta, zašto se sprema, to se odmarat, prema tome ne razmišljam puno o njoj, za koji dan će se to potpuno vjerojatno smiriti, a onda ćemo krenuti u rehabilitacijski proces koji uključuje meni najdraže more i kupanje i fizikalnu terapiju, pa onda postupno i vježbice. Eto, nadam se da ću do 1.11. tako je nekakav okvirni plan početi s punim treningima. Hrvatski košarkaši nisu uspjeli osvojiti ni jednu medalju, ali splitski košarkaš Roko Leni Ukić potvrdio je kako su dali sve od sebe i kako je on relativno zadovoljan samim ishodom. Mislim, dali smo stvarno sve od sebe, s obzirom da nama ovaj olimpijski put traje puno više od samog Rija. Znači, mi smo ga započeli još tamo 1.6. priprema za kvalifikacijski turnir, tako da je lito jako dugo, međutim, igrali smo dosta dobro, ostali smo kratki za jedan korak
sigurno smo žalosni radi toga, međutim, šta je tu, jel? Hrvatski olimpijci tako su na igrama osvojili sveukupno 10 odličja, što Hrvatsku kao malu zemlju svrstaje među vrh vrhova sportskih velesila. Sam grad Split krajem srpnja svim splitskim sportašima koji su sudjelovali na olimpijskim igrama u Riju isplatio 40.000 kuna potpore, a kako je najavio gradonačelnik Baldasar, za 4 osvajača olimpijskih medalja izdvojit će i posebne bonuse u iznosu oko 100.000 kuna. Da je itekako važna svaka novčana potpora, znaju to splitski sportaši, jer im ona omogućuje da pokažu svoje talente i dalje uspješno osvajaju medalje. No još je od svega važnije kako grad Split do sada ima 75 olimpijaca koji su ukupno osvojili 95 medalja, i to 25 zlatnih, 49 srebrnih i 21 brončanu, što govori u prilog kako nije slučajno da grad Split lokalno zovu najsportskijim gradom na svitu, jer ove olimpijske igre u Riju su dokaz da on to stvarno zaista i jest. Od 4. do 11. rujna Središnja gradska knjižnica Marka Marulića u Splitu ugostit će Festival svjetske književnosti. Ovaj se značajan kulturni događaj protekle 3 godine odvijao isključivo u Zagrebu, a sada je po prvi put organizirano i njegovo splitsko izdanje, u sklopu kojeg će naš grad posjetiti neki od najvažnijih suvremenih pisaca današnjice. Festival svjetske književnosti u Zagrebu dosad je već stekao svoje poklonike diljem svijeta. U samo 3 godine postojanja ugostio je preko 150 autora, a među njima i neka svjetska imena suvremene književnosti. 4. po redu izdanje donosi novinu. Ono se naime po prvi puta paralelno održava u Splitu, u kojem slažu se znalci, iako kulture ne nedostaje, književna manifestacija ovakvog tipa ipak do sada nije bila prisutna. Konačno će Split dobiti nekakav međunarodni književni festival malo većeg značaja. Možda je malo i pretenciozno da se zove Festival svjetske književnosti, jer u pitanju su 10 autora iz 4 zemlje, ali morate uzeti obzir da je ovo pilot projekt. Znači, mi smo ove godine tihi partner sa Zagrebačkim festivalom, to je sa Frakturom, izdavačkom kućom. Dok ćemo do godine, ja se nadam, biti ravnopravni partner i da će ovaj festival samo rasti i da će dolaziti sve zvučnija imena. Također, program koji možete naći na Facebook stranicama, da sad ne pričam previše široko o tome, već smo u pregovoru ove godine s nekim jako velikim imenima iz područja književnosti, nekim nobelovcima. Jedna je od posebnosti ovogodišnjeg festivala svjetske književnosti i ta što on ovaj put najviše tematizira talijansku književnost. U Split tako dolazi Ugo Vali, talijanski svjetski stručnjak za nedavno preminulog znanstvenika i pisca Umberta Eka, dok će suvremenu talijansku književnost predstaviti 2 renomiranih talijanskih pisaca, Paolo Cognetti i Paolo Zardi. Ugo Vali, profesor Ugo Vali sa sveučilišta u Torinu će govoriti o Umbertu Eku. On je njegov dugogodišnji suradnik, zajedno su osnovali nekoliko bitnih revija, predavač na Harvardu, Stanfordu, da sad nabrajam seriju svjetskih važnih sveučilišta, i on, ako neko ima autoritet za govoriti o Eku, to je on. I onda to će biti odlično predavanje, to je on već odradio u nekim drugim zemljama. Znači, ne govorimo samo o nekakvom predavanju o profilu Umberta, govorimo o kritičnom prikazu jedno složene osobnosti intelektualca. Što se tiče drugih 2 pisa, znači Paolo Cognetti i Paolo Zardi, osim imena zajedničkog je to što su finalisti najveće talijanske književne nagrade, i oni će, ja ću ih moderirati, a bit će zajedno isto veće, tako će jedan drugom biti poticaj za što življu debatu, interakciju s publikom, imat ćemo prevođenje. I oba 2 su pisca, jako, jako interesantne, su društveno dosta angažirane. A ta društvena stvarnost Italije ne razlikuje se previše od naše i zato je ovaj festival više od pukih promocija knjiga. On u sebi sadrži debate, tribine, kritičko promišljanje društvenih stvarnosti. 14. rujna u Split dolazi u sklopu svoje dalmatinske turneje i Adriana Altaras, njemačka autorica hrvatskog podrijetla, koja će kao dio stare splitske židovske obitelji zajedno sa židovskom zajednicom u Splitu predstaviti svoje objavljene knjige, ali i govoriti o izmiješanosti kulturnih identiteta kojima je izložena još od djetinjstva. No ni to nije sve. Posjetitelji očekuje još zanimljivih gostiju. Osim Talijana i spomenuta njemačka autorica, to je slovenski autor Goran Vojnović, koji nije imao do sada splitsku promociju. Njegova knjiga je upravo sad u tisku, izlazi knjiga Smokva.
a on je dosta privlačan i popularan i zbog svojih prethodnih romana, prvenstveno će Furi Raus, i zbog ekranizacije tog istog romana. I Ivica Đikić sa svojim zadnjim romanom Beara, koji je izašao prije 2 mjeseca, dakle imamo nekakve novitete koji također taj roman nije predstavio u Splitu, a kojim će biti pridruženi, kao što je Draže rekao, Predrag Lucić i Boris Dežulović. Treba spomenuti da je prve večeri otvaranja festivala u ponedjeljak 5. rujna organizirana i romska večer, na kojoj će romsku poeziju čitati studenti Umjetničke akademije u Splitu, a večer će imati i humanitarnu notu, jer će knjižnica Marka Marulića donirati čak 5000 knjiga udruzi Roma iz Kutine. U ovom bi kulturnom šarenilu svatko trebao pronaći nešto za sebe, ali i priuštiti si jednu kulturnu večer, jer ovakve prilike ipak nisu toliko česte. Drugu godinu za redom u Trogiru je održan koncert Strifore Palače Čipiko. Posjetitelji su mogli uživati u opernim arijama koje su izvodili mezosopranistica Bianca Ivas, sopranistica Antonija Teskara i tenor Saša Jakelić. Program koncerta Strifore Palače Čipiko u Trogiru obuhvatio je široki spektar glazbenih stilova, od opere, operete, preko mjuzikla do filmske glazbe, tako da su svi posjetitelji mogli pronaći nešto za sebe. Izvedena su djela Bizea, Gershwina, Tijardovića i Leonarda Coena. Mezosopranistica Bianca Ivas, čiji je glas očarao publiku, kazala je da je bajkovit osjećaj pjevati Strifore. Ako smo mi njih uspjeli oduševiti, oni su nas još više. Zbilja su bili, učinilo se da su stvarno uživali, eto, po njihovim reakcijama, po pljesku, po ovacijama, tako da zbilja smo zadovoljni sa publikom. A što se tiče repertoara, izvodili smo od Maskanja, malo ću čitati da nešto ne zaboravim, od Maskanja, Donizettija, Rossinija, Caballera, Zarzuele, Lehara, Lucia Dalle. U svakom slučaju umiješali smo sve. To je bio jedan miks opernih arija, bio je miks talijanskih kancona, pa čak i filmske glazbe. Eto, Ennio Morricone je uvršten također u to. Osim trogirske mezosopranistice Bianca Ivas nastupila je kaštelanka Antonija Teskera i tenor Saša Jakelić, kojemu je s kolegicama užitak pjevati. S njima je stvarno užitak pjevati. Eto, imao sam priliku večeras da pjevam duet i s jednom i s drugom. I ne znam koja je bolja, s jednom sam pjeva kanconu, s drugom sam pjeva Amigos para siempre, ja moram reći jednu pop pjesmu, tako da stvarno sam uživao, baš sam uživao. Na kraju smo otpjevali Sole Mio, publika je baš, baš im je bilo drago. Nema veze što smo na nekoj visini, ali to daje neki dojam finoće, ali opet imali smo neku prisnost sa publikom. Tako da kad se to ostvari na toliko metara visine i na ovom vitru, onda znači da smo valjda dobro odradili posao. Palača Čipiko ima bogatu povijest. Najstariji zidovi datiraju iz ranog srednjeg vijeka, a uz palaču su vezane uspomene na poznate članove ovog plemičkog roda, među kojima se u 15. stoljeću istaknuo Petar Čipiko, koji je ukrašavao i prepisivao latinske knjige i sakupljao antičke natpise. Najistaknutiji je njegov sin Koriolan, glasoviti pisac ratnih memoara. Tako je palača Čipiko opernim arijama koje su se pjevale i u srednjem vijeku, barem na trenutak oživjela povijest. Ovo je zapravo trogirska muzika rediviva, ovo je nešto izuzetno. Osobno vam moram reći da sam ponosan na ovaj projekt grada Trogira koje sam lani započeo jednom idejom u zimskom razdoblju. Ovo je druga godina i ovo će se sigurno nastaviti sa izvođačima ovako divnim našim, ali ćemo ih vjerojatno i mijenjati do godine, ne radi toga da napravimo nešto drugačije, nego jednostavno da svi dođu u priliku sa ove prekrasne Trifore trogirske nastupiti ovako sa gledalištem na Cimatoriju. Predivan je bio osjećaj biti u gledalištu i ljudi koji su bili oko mene su zapravo rekli pa ko je ovo došao do ovoga zaključka. Unatoč vjetrovitoj večeri, klavirska pratnja Zorana Velića i glasovi mladih pjevača odlično su se stopili i ušli u srca trogirske publike, kojoj će ovaj koncert ozbiljne glazbe ostati u lijepom sjećanju.
U Solinu je na prikladan i dostojanstven način obilježen dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima. 23. kolovoza datum je koji je u cijeloj Europi, pa tako i u Republici Hrvatskoj, označen kao dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima. Na sam taj datum kod centralnog križa na Novom groblju u Solinu položeni su vijenci i zapaljene svijeće u spomen na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima pale u Drugom svjetskom ratu, poslijeratnom razdoblju i u Domovinskom ratu. Nekoliko prigodnih riječi okupljenima se pred centralnim križem obratio novi gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević, koji je oštro osudio nacizam i fašizam kao i komunizam. Ovaj današnji dan obilježava se temeljem odluke deklaracije Europskog parlamenta iz 2009. godine. Kao što sam i malo prije rekao, napominjem da su tri najveća zla 20. stoljeća na ovim prostorima u Europi, pa tako i u Hrvatskoj, to su fašizam, nacizam i komunizam. I nijedno od tih zala ne može se pravdati nekim višim ciljem, bez obzira koliko to u tom trenutku tim ljudima bilo opravdanje za takva zlodjela. S jedne pak strane imamo i fašizam i nacizam koji su doživjeli svoju osudu, koji su i sami protagonisti, idejni začetnici, kao ideologije osuđene kroz povijest. Međutim, komunizam možemo još vidjeti još uvijek. Do današnjih dana vodi se rasprava od toga, nažalost, potpomognuta čak i dijelom i javnosti kod nas, pa i dijela politike, se nekako ti zločini komunizma prikrivaju, relativiziraju, što nikako nije dobro. Međutim, ovaj današnji dan je važan i zbog budućih generacija, kako bi potaknulo sve nas na razmišljanje i kako bi zajedno s njima gradili jednu bolju i pravedniju budućnost. Republika Hrvatska je u prošlom 20. stoljeću bila suočena s tragičnim stradanjima kao posljedicom vladavine totalitarnog sustava. Predloženo je u Hrvatskom saboru, a potom i usvojeno, da se 23. kolovoza u Republici Hrvatskoj proglasi spomendanom sjećanja na žrtve totalitarnih i autoritarnih režima. Na taj način Republika Hrvatska ovim činom i grad Solin iskazuje poštovanje žrtvama totalitarnih režima kao i prednost promicanju europskih vrijednosti. Molitvu odrješenja vodio je don Ranko Vidović, dekan Solinskog dekanata i župnik župe Gospe od Otoka. Gradska knjižnica Kaštela u sklopu Kaštelanskog kulturnog ljeta u Gospojskoj štradi u Kaštel Sučurcu organizirala je četvrtu po redu večer kaštelanskih glendi i batudi pod nazivom Šaka suza, vriča smija. Glende i batude su šaljive priče koje su obilježile svakodnevicu kaštelanskog puka i u najtežim trenucima znali bi pronaći malo vedrine i ispričati je na smiješan način. No važno je istaknuti kako je nekad davno takvih priča bilo mnogo, jer su se ljudi puno više družili. Glende i batude iz najstarijih vremena kazivao je sučurački meštar o glendi i batudi Ivica Žegarac Žuti. Jedan naš čovjek, terinac, proda se komad zemlje i onda govori žena redi da kupiš odijelo, onda je kupio odijelo, onda se mala pričestila, mogu li obući, nemoj mačat ćeš. Onda se mala druga krizmala, ženo mogu li obući odijelo, nemoj mačat ćeš. I tako onda vidio da je vrag odnja šalu, da mu je to kupilo za ukopas. I onda se obuka u to odijelo, u ti veštit i stavio je na priko postaje bili lancun. I onda je bilo lancun i onda kad je zapalio dva lumina na svaki kantunal i daje ženi aparat i govori slikaj me da se vidi kakvi sam. U prvom dijelu večeri izveden je igrokaz kortežavanje po sučuraški i batude proliveno vino, funcuti bobići, dvi sučurke u kratkoj besidi i barba druškove priče za malu dicu. Autori tekstova su Renata Dobrić i Dragan Delić, a batude su ispričala djeca. U drugom dijelu večeri kao gosti nastupili su Mladen Vuković, Nađan Dumanić, Nikica Jurun, Marijan Grbavac, Željka Blažović, Jakov Kuljiš i Tomislav Mihanović. A čule su se glende i batude iz najstarijih vremena. Muž i žena uzeli su se, bili su mladi i nisu ništa imali, ama baš ne malo kuvalo rešo. I onda on bi mulac izašao vanka, šta ko bi izija, ona ništa jadna. Onda je jedan put dodijalo, onda ona digla vešli sela na to kuvalo i gori, ženo čači niš, gori, a grijem večeru, jer su rekli da će živio ljubavi.
Tako se ova večer može nazvati i zavičajnom čakavskom večeri, a cilj je očuvanje kaštelanske nematerijalne kulturne baštine te uz pomoć pisme i starinskih glendi batudi koje nam pričaju priču o kaštelanskom načinu života i tradiciji vratiti nas u stara vremena. Smij je najbolji lik za sve, poručuje ravnateljica knjižnice Renata Dobrić koja je prije 4 godine pokrenula održavanje ove manifestacije, a svake godine publika se odazove u velikom broju. Glende i batude, to su funcutarije naših starih, u biti kratke anegdote. Glende i batude, jedna su malo kraće, jedna su malo duže, znači šaljive priče života. U stara vremena, kad nije bilo mobitela, televizija ni ikakve zabave, ljudi bi nakon težačkog posla i nakon napornog radnog dana obukli kaparane, zapalili lule, sili bi na kolone ili bi sili na skaline ispri kuć i onda bi onako znali zapivat i jedni s drugima bi razgovarali, jedni druge štucigavali ili bi smišljali što će napraviti jedni drugima ko funcutariju. Glende i batude u današnje doba, to su funcutarije naših starih koje se prenose s kolina na kolino. U glazbeno-plesnom dijelu programa nastupilo je kulturno-umjetničko društvo Putalj, ženska klapa Šinjorine i Lana Rubelj. Povijest kućina, naziv je knjige autora Božidara Roguljića, predstavljene u Domu Zvonimir u Solinu. Pred ispunjenom dvoranom Solinskog doma Zvonimir jučer je predstavljena knjiga Povijest kućina, autora Božidara Roguljića, nekadašnjeg dugogodišnjeg predsjednika mjesnog odbora Kućine. Riječ je o monografiji koja sadrži 20 poglavlja i 171 stranicu te mnoštvo fotografija iz različitih vremenskih razdoblja. A što je potaknulo samog autora da napiše ovu knjigu posvećenu svom mjestu, otkrio nam je on sam. Za napisat bilo šta, postoji vizija, inspiracija. Na bazi te vizije, inspiracije se dobije nešto u stvari za napraviti. Moja vizija, inspiracija je bila što je mjesto Kućine postoji njegova opstojnost od 12. do 21. stoljeća, to znači negdje 9 stoljeća. I sada kroz taj period praktički stanovništvo se nije mijenjalo, nego je bio kontinuitet kompletan tih 900 godina. I to je bilo na neki način inspiracija. Bilo je dosta dokumenata i knjiga i sve to trebalo sve skupo izvući iz tih dokumenata da bi se na neki način stvorila jedan kontinuitet i opis opstojnost mjesta Kućina. Upitali smo dugogodišnjeg predsjednika mjesnog odbora Kućine koji je u dva mandata obnašao tu dužnost što je bilo najzahtjevnije u radu na ovoj knjizi, a u analizi tog pitanja vratili smo se i nekoliko stoljeća unatrag. Dosta sam bio u arhivi Zadar, jer arhiva Zadar ima dosta dokumentacije za ovo ovdje područje kad su bili Mlečani prije, a da ne govorimo kasnije i Turci i tako dalje. Tako da sam par puta putovao do Zadra u arhivu njihovu i na neki način dolazio do određenih spoznaja. Knjigu Povijest Kućina predstavili su osim samog autora i bivši saborski zastupnik i dugogodišnji predsjednik Gradskog vijeća Solina dr. Kajo Bučan, koji je održao nadahnjujuću uvodnu riječ, te profesor Don Slavko Kovačić. Radi se o fotomonografiji s kratkim tekstom i sa mnogo prekrasnih slika. Slike naravno na svoj način govore. One ilustriraju uglavnom suvremene Kućine, sve vidove njegova života i njegovih zgrada pa i ljudi, spomenika. A u tekstovima se naravno ide od starih vremena, od kad se prvi put spominju Kućine, odnosno Kuk, bolje reći, znači od 12. stoljeća pa dalje u kratkim poglavljima, od svega po nekoliko stranica. Tako da je ova knjiga čitljiva za ljude, za razliku od eventualno neke znanstvene monografije povijesne. Predstavljanju knjige nazočio je uz brojne goste i gradonačelnik grada Solina Dalibor Ninčević. Voditeljica programa bila je novinarka mjesečnika Solinske kronike Marijana Batarelo Jelavić, a uveličali su svojom pjesmom predstavljanje ove impresivne monografije Pivači prijatelja Kućina. Predstavljanju knjige nazočili su naravno brojni mještani Kućina, a nakon predstavljanja održan je prigodni domjenak za sve goste. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Na križanju iza splitskog KBC-a i Poličke ulice poplavljena cesta, radovi u tijeku.
Kandidati Mosta u 10. izbornoj jedinici građanima Splita predstavili svoj izborni program. Gradonačelnik Ivo Baldasar svečano primio splitske osvajače medalja na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. U Trogiru održan koncert Strifore Palače Čipiko. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima Televizije Jadran. Do sutra, lijep pozdrav!